A pred nama je danas na neki način izravno posljedica činjenice da je javnost sve vrijeme bila uključena. Ovog puta smo je uključili kao glavne aktere u kreiranju budućeg programa ukoliko dobijemo kandidaturu, odnosno prijedloga programa u samoj programskoj dokumentaciji. I ja ću biti vrlo iskren, više nego ugodno smo iznenađeni reakcijom ustanova, udruga, pojedinaca, osnovnih škola, srednjih škola, fakulteta. Ukupno smo dobili u tom natječaju za programe koji je bio otvoren 2 mjeseca od sredine studenog prošle godine, pa evo sad sve do nedavno, do 15. siječnja. Dobili smo ukupno 187 prijedloga programa. To je ova hrpa papira, fascikla i svega ostalog na stolu. I pred nama je sad zapravo prekrasan zadatak da zajedno sa radnom skupinom za programe te prijedloge iščitamo. Ja u ime svih tih radnih tijela koji su do sada bili uključeni, u ime Odjela za kulturu, zahvaljujem na takvom odazivu. Mi smo se nadali da će do sadašnji naš rad biti prepoznan i da će odaziv biti velik, ali iskreno ovo što je došlo je nadišlo sva naše očekivanja. Osnovana je radna grupa za izradu prijedloga programa Rijeka EPK 2020. Evo, ponovit ću samo imena tko su u toj grupi. To su vanjski suradnici Karin Šerman, Lidija Nikočević, Janka Vukmir, Goran Lisica Fox, Hrvoje Ivanković, Feđa Vukić, Branimir Pofuk, Dragan Rubeša i Kruno Lokotar. Njihov zadatak zajedno sa Odjelom za kulturu i sa ravnateljima svih ustanova grada Rijeke i županije neće biti samo evaluirati ove pristigle prijedloge, već i te prijedloge na neki način spojiti, razraditi, doraditi, dakle uzeti ideje koje su pristigle i od njih napraviti jedan jasan i koherentan program za 2020. U tom smislu programi neće biti samo crno-bijelo prihvaćani ili odbijani, već se sa onima čije ideje budu prihvaćene dalje raditi. Dakle, sa predlagateljima programa će se dalje raditi na konačnom izradu prijedloga programa 2020. Odgovore će svi oni koji su poslali programe dobiti tijekom mjeseca ožujka. A što se tiče pitanja financiranja koje nam često postavljaju, odgovor na to pitanje ćemo prije svega dati onda kad budemo znali da li će Rijeka biti nositelj titule Europska prijestolnica kulture 2020, jer tada glavno produkcijsko tijelo ide u fundraising, ide u skupljanje sredstava i tada ćemo točno moći detaljno reći i znati koji program će biti financiran s koliko sredstava. Ono što bi samo još želio reći je da mi se nekako čini kad sam pročitao ove sve prijave koje su došle, da u Rijeci u stvari postoje ljudi, postoje programi koji su kvalitetni, a koji mogu kreirati jednu tako novu situaciju. Ukoliko Rijeka 20. stvarno bude europski grad kulture, taj trenutak će jednostavno promijeniti tijek i život u gradu, jer već svi ti programi postoje, ali ovo je trenutak da se mogu ambicioznije misliti, da se jednostavno postavi jedna druga ljestvica i da nakon te godine stvarno ostane jedan bitan benefit za zajednicu, a on će se prije svega očitovati u sposobnosti svih aktera u kulturi da još kvalitetnije radi i da proizvode još kvalitetnije programe.